Do sada uz cestu, a od jutro su potpunoj blokadi i na osječkom području. Htjeli su traktorima do Zagreba, upozorili su ih da će biti zaustavljeni, pa su u znak pritiska na ministarstvo i konačni pronalazak rješenja s 40 traktora izašli na Čepinsku obilaznicu. Drugog očito načina nemaju, jer mjerodavni u Zagrebu kažu nikako da dođu pameti. Ništa se nije riješilo već danima. Pa to je tužno i žalosno. Ne može čovjek shvatiti da jedno ministarstvo koje je uložilo toliko novaca u operativne programe i sva upozorenja koje mu govori Šonko Pilat non stop pere ruke, ne možemo razumjeti da čovjek mora, on taj, ne on biti neki posjednik ili skretničar, nego on mora biti inicijator, on mora naći rješenje. On misli da smo mi krivi nekim stvarima, tak se ponaša u javnosti, brani tvrtke, brani strance, ja ne znam čije oni interese brane. Pa mi živimo u ovoj državi, ovo je naša država. Svi ovi ljudi, ovi poljoprivrednika, ovi seljaka ispaćeni prije 20 godina koji su stvarali ovu državu, sad po njima se pljuje da su ovaki, da su onaki. Ovo ne vodi ničem. Ne znam jel neko nema volje da se riješi ili je nekom u interesu ovo malo što je ostalo mljekara da se upropasti, da bi ostali veliki ili ne znam. Ja trenutno sam bez posla, 32 godine, dvoje djece, radim sa ocem na imanju, nije veliko, imamo 10 krava, od tog živimo. Supruga mi radi za 2000 kuna, tako da je jako teško. Zahtjevi su proizvođača mlijeka opravdani i realni, tvrde ovi poljoprivrednici. Bore se za golu egzistenciju i spremni su ići do kraja. Blokada prometnica posljednja je mjera, no nemaju izbora, kažu seljaci. U pitanju je sudbonosno vrijeme za hrvatsku poljoprivredu i ako se sada stvari ne postave na pravo mjesto, nemaju i budućnosti. Sada, ako se ne napravi stvari i riješe, ja ne znam kad se on riješiti. Ja mislim da je sad trenutak da se riješiti stvari moraje i mislili već da smo prije par godina konačno to nekako uhodali, utabali, da se to putem Europske unije, da smo polako dorađivati, malo dograđivati i da smo krenuli dobrim putem. Međutim, evo dođe vam do jedne promjene politike i on radikalno reže u poljoprivredi, a poljoprivreda ne trpi takve promjene. Ne, svaka država štiti svoju proizvodnju i te kako europske zemlje štite svoju proizvodnju i tako je država Hrvatska mora štiti svoju proizvodnju da opstane, da ovi građani, jer ja ne znam šta u ovoj državi ima drugo osim poljoprivrede i turizma. Riba je bila na današnjem posnom jelovniku poljoprivrednika na prosvjednom punktu, stigla je korizma, no na dodatno odricanje u poljoprivredi ne mogu i ne žele pristati, poručili su, dok je u Zagrebu počinjalo pregovaranje.